vas na večerašnji prekrasan događaj. Evo, 13. po redu jazz festival u našem gradu Samoboru u organizaciji gradske glazbe. Ja sam ovdje prvi put u ime grada Samobora dobila priliku otvoriti ovako prekrasan festival koji naš grad Samobor svrstava jednu posebnu kategoriju grada koji cijeni kulturu. Ja ne bih ovdje duljila, već bih vas pozvala da uživate u ovom događanju, da ste izabrali danas biti ovdje večeras u Samoboru i evo uživajte.